Dobrodošli nazad na moj kanal. Danas pričamo o testosteronu, kako ga prirodno povisiti. Točnije pričat ćemo o svim stvarima i rutinama koje ja provodim kako bi mi razina testosterona bila maksimalno visoka. Ako ste pratili prošli video, linkat ću ga ovdje negdje gdje mogu. Razina testosterona izmjerena u Lab Plus u Dubravi mi je duplo veća od prosječne razine za mušku osobu. Tako da ćemo vidjeti što sve možete implementirati u svoj život i svoju rutinu kako bi vam razina testosterona bila što veća. Prije samih savjeta i rutina što zapravo radim, popričat ćemo što je testosteron. Testosteron u tijelu muškarca stvaraju testisi, a kod žena jajnici. Naravno, razina testosterona kod muškaraca će biti znatno, to jest puno veća nego ta razina kod žena i nadbubrežna žlijezda stvara neke male količine testosterona. Testosteron na nas djeluje i fizički, znači naš vanjski izgled, i psihički. Neke vanjske karakteristike veće razine testosterona su i veća dlakavost, veća mišićna masa na tijelu i, na primjer, dublji glas. Dok sa psihološke strane, testosteron nam omogućava da nam svaki težak rad ili posao ili trening bude lakši, to jest da naše tijelo to percipira kao nešto ugodno, nešto što se treba dogoditi i nešto što je pozitivno za nas. Također nam veća razina testosterona psihički pomaže da smo više ustrajni, da smo više koncentrirani prema nekom cilju i također nas gura da imamo puno veću želju za ostvarenjem tih nekih naših ciljeva, bilo to dugoročno ili trenutno. Super, sad kad smo otprilike kratko prošli što je zapravo testosteron u našem tijelu, proći ćemo kroz sve načine kako vi možete povećati razinu testosterona u svom tijelu. Prva i daleko ono najvažnija stvar gdje nema ništa drugo iznad je težinski trening. Znači, vi svome tijelu morate dati neki stimulans. Ok, ovo je nešto teško, no moje tijelo se mora mijenjati, moje tijelo mora ojačati, moje tijelo mora funkcionirati na puno većoj razini. Osim težinskog treninga, ovdje ulazi i sprintanje, to jest trčanje puno bržim tempom koje je vrlo zahtjevno za naše tijelo, za naše kosti, za naše mišiće. I zatim se šalje impuls iz tog stimulansa kako bi naše tijelo lučilo sve više testosterona koji će za uzvrat izgraditi veću mišićnu masu ili što god da je u tom trenutku potrebno tijelu da se prilagodi na taj težak trening. Postoji nekoliko istraživanja koja tvrde da ako se radi neka vježba blizu otkaza ili ako se istinski ide do ono 1RM-a, to jest jednog ponavljanja maksimalne težine, u tom trenutku se luči puno više testosterona, to jest napravi se skok. Iako se u tim istraživanjima tvrdi da je taj skok privremen, ali ako vi možete postići taj privremeni skok od 15 do 30 minuta, ako ga vi možete postići, ne znam, 3 puta u treningu, 4 puta tjedno, po meni je to sasvim dovoljan razlog da se istinski teško trenira, jer ako ti možeš napraviti puno tih skokova, naravno puno duže će ti biti veća razina testosterona u tijelu. Znači, uvjet broj 1 za povećanje testosterona je težinski trening. Kako to primjenjujem na sebe je što treniram 4 do 5 puta tjedno, ovisno jesam li se dovoljno odmorio za taj peti trening. U treninzima barem 1 do 3 serije dođem u ponavljanjima do otkaza i često u treninzima pokušam dići što veću kilažu na određenim vježbama kako bi mi napredak bio veći i kako bi stimulans na tijelo bio veći. Uvjet broj 2 je kvalitetan oporavak. Pod kvalitetnim oporavkom primarno mislim na san, to jest na spavanje. Ovisno o razini umora koju vi izazovete u svom tijelu kroz svoj dan, bilo da to radite 10 satne smjene ili 7 satne smjene ili 5 sati smjene, teži trening, uglavnom što veći zamor date tijelu, to će vam trebati veći oporavak od istog tog zamora kako bi se tijelo uspjelo prilagoditi. Ako ne dajete dovoljno odmora svom tijelu, spavate 4 sata po noći, jednostavno ćete doći u fazu pretreniranosti ili u fazu generalno prevelikog umora. Nakon toga tijelo ne može optimalno funkcionirati. Tako da ako vršite teške treninge i imate normalan zaposleni ste ili imate normalan studentski život ili jednostavno imate druge obaveze kroz dan, kroz tjedan, idealno bi bilo da možete barem 8 sati odspavati po noći kako bi se tijelo moglo u potpunosti odmoriti i samim time normalno funkcionirati. Znači, faktor broj 2 je adekvatan oporavak obzirom na količinu zamora koju smo dali svome tijelu. Skoro svaku noć pokušam spavati 8 sati i kad vidim na ono, kad si staviš budilicu pa ti piše koliko još imaš sati, kad vidim 7 zarez nešto, već postajem nervozan prije samog spavanja jer znam da idući dan neću moći funkcionirati na 100%, to jest neću biti u potpunosti oporavljen,
A idealno mi je kad vidim 8,5 do 9 sati sna, znači mogu idući dan raditi šta god hoću jer ću biti toliko oporavljen da sve se može odraditi po pitanju toga i nekako je veća razina same sreće i odmora kad se više naspavaš. Treći faktor na koji moramo obratiti pažnju ako želimo visoku razinu testosterona je kvalitetna prehrana. E sad, jedna stvar koju puno ljudi ne shvaća, to jest možda nije došlo u doticaj, je da se testosteron stvara iz kolesterola. Što znači da bi bilo odlično da u prehrani imate kvalitetne masti i da ih ima dovoljno, da se ne bojite te riječi u mast, sad ću se zdebljati, sad ću izgledati strašno. Ne, znači ako vi imate neki cilj gdje je povećanje mišićne mase, snage, testosterona, boljitka života, krećete se, masti su jako, jako, jako korisne stvari za normalnu razinu svih hormona u tijelu, ne samo testosterona. Uglavnom, da se vratimo na temu, kolesterol se pretvara u testosteron ako su svi uvjeti adekvatno ispunjeni. Kolesterola ima u jajima, ima u masti od mesa, ima u orašastim plodovima. Tako da bi to sve ukupno bilo odlično imati u prehrani. U prehrani je vrlo bitno imati i puno proteina. Znači, bilo da su to opet ista ta jaja, bilo da je to mlijeko, bilo da su to sirevi, bilo da je to meso, riba. Uglavnom, bilo bi dobro imati puno različitih izvora proteina, jer osim samih proteina, što je naravno kvalitetniji izvor, dobivate i puno vitamina i minerala. Sam protein nam je izrazito bitan za oporavak, to jest gradnju mišićnih stanica, mišićne mase. Jer ako vi nemate tu gradivnu jedinicu, taj protein, vi nemate od čega napraviti mišićnu masu, nemate od čega oporaviti svoje tijelo. Znači, kad pričamo o testosteronu u prehrani, vrlo bitan kolesterol, to jest zdrav kolesterol, zdrave masti, protein i odlično bi bilo ako dnevno možete unijeti dovoljnu količinu vlakana kroz povrće ili voće. Meni je favorit mrkva, recimo to je nešto što se vrlo lagano skladišti u frižideru i vrlo brzo se može oguliti. I jabuke su mi recimo favorit od voća jer nekako samo ju opereš i možeš ju pojesti. Nema nikakvog dodatnog zadatka u pripremi. U prehrani, ako me pratite na Instagramu, znate koliko sam naporan sa crvenim mesom, vratinom i odrescima. Sigurno ima dana, jednom unutar 10 dana se dogodi sigurno da pojedem preko kilu, kilu i pol samo crvenog mesa. Jer ako napravim 4 neka odreska vratine, to je već nekih 700 grama mesa, a to je vrlo česta situacija, pa skoro svaki dan se tako nešto dogodi. I naravno, otprilike litru mlijeka dnevno popijem jer je nekih 650 ml u proteinskom šejku i nekih 350 do 450 je u pahuljicama ili kako god zovete ono kao okruglice sa mlijekom što se jedu. Ako si radim za neki obrok jaja, to je najčešće 8 do 12 jaja u jednoj porciji, to jest kao u jednom obroku. Kao što sam spomenuo, mrkve su mi onako nekako najlakši način napraviti kao prilog za dobru količinu vlakana. Četvrta stvar o kojoj ćemo pričati je suplementacija. Pod suplementacija mislim na sve proizvode koji su dostupni u dućanu za sportaše, to jest u dućanu za suplemente prehrani i dodatke prehrani. Broj jedan stvar koja ti treba je vitamin D. Naravno, sad je prošlo ljeto, vjerojatno ste svi došli sa plaže ili ste bili puno više vani na suncu, ali ako imate neki posao gdje ste u zatvorenom ili studirate većinu vremena ili ste jednostavno doma većinu vremena ili ste u autu, nemate dovoljno doticaja sa zrakama sunca kako bi tijelo samostalno proizvodilo vitamin D. I tu nam odlično u priču ulazi vitamin D u kapsulama ili u prahu, ovisi kako volite, jer jednostavno pogoduje apsolutno svim funkcijama tijela, da ne nabrajam sad sve živo, pa jednako tako i stvaranju i zdravoj razini testosterona. Osim vitamina D, ono što sam osobno našao da mi je jako puno pomoglo, najviše pri spavanju, je cink. Cink isto pomaže u stvaranju zdrave količine testosterona, međutim, ako ste već aktivni sportaš, predlažem da duplirate dozu koja je sugerirana na tom proizvodu suplementacije. Znači, ako piše dnevna doza je 30 mg, popijte 60, vjerujte mi, rezultati će vam biti puno bolji, san će vam biti puno čvršći. Znači, imali smo vitamin D, cink, ovdje vam preporučam magnezij, to se može kupiti onda i kombinacija ZMA spoj gdje imate magnezij, cink i vitamin B u jednoj kapsuli, u jednom sastavu, ali za sad ćemo ih odvojeno nabrajati. Vitamin D, cink, magnezij. Vitamin C, ako ga ne unosite voćem, bi bilo odlično također nadomjestiti
kroz neku kapsulu ili prašak. I željezo je zadnje na stavci. Znate, vjerojatno ste vidjeli u mesnici, meso je crvene boje. Naše crvene krvne zrnca su crvena. Tu crvenu boju dobivaju od željeza. Ako vi intenzivno trenirate, razine željeza će vam morati biti više. Sad, ili ćete vi jesti puno više crvenog mesa, pa ćete time nadoknaditi razinu željeza, ili možete suplementirati. Za željezo bi bilo super da se savjetujete prvo sa liječnikom ili da izvadite krvnu sliku da vidite je li vam uopće fali željeza. Ako ne fali, situacija je u redu. Ako fali, također željezo je odlično suplementirati. Od suplementacije koristim znači sve što sam naveo, vitamin D, vitamin C, cink, magnezij i povremeno željezo. S tim da ovdje još koristim whey protein i kreatin. To dvoje nužno ne igra u kvaliteti testosterona ako imate dobro složenu prehranu. Pomaže ako ste već napredni vježbač i jednostavno vam je teško jest tolike količine hrane da bi zadovoljili proteine. Tu whey protein odlično služi. Postoje istraživanja koja potvrđuju da nam kreatin povećava razinu DHT-a, to jest vrste testosterona koja je zadužena za te vanjske muške karakteristike tijela. Stavka broj 5 je vaše okruženje. Kao što smo rekli da testosteron se stvara iz kolesterola, također se osim testosterona može proizvesti kortizol, to je hormon stresa. Vi nemate neograničenu količinu kolesterola, neograničenu količinu testosterona, kortizola, već tijelo mora odabrati u nekom trenutku hoću li ja stvarati testosteron ili kortizol. Naravno, oboje vam cirkulira u tijelu i oboje se stvara, samo je pitanje na kojoj razini je jedno, na kojoj razini je drugo. Znači, pričamo o vašem okruženju. Ako ste vi u stresnoj situaciji, ne znam, šef vas muči na poslu, u financijskoj ste, ne znam, kakvoj krizi, muče vas ispiti, sad će doći neki rok vrlo bitan, selite se, to su sve neki faktori, stresori koji povećavaju razinu stvaranja kortizola. Što je normalno, tijelo tako funkcionira, ne možete to stopirati, osim ako se ono mentalno toliko ne nadjačate pa da vjerujete, a sve će biti u redu i ne stresirate. Svi se stresiramo, svi se brinemo oko nekog trenutka, nekog događaja koji nam je stresan, koji zahtjeva puno našeg vremena, tako da se više kortizola stvara. Također, kad i dalje pričamo o okruženju, ako vam je lijepo provoditi vrijeme u vašem stanu ili kući, imate, osobno obožavam biljke u interijeru, imate puno biljaka, imate neke lijepe boje, zelene, narančaste, neki su zemljani tonovi, smiruje vas interijer. Evo, na primjer, ja sam sad u ovoj svojoj teretani, tu mi je umjetna je trava, ali ono kao zeleno je za oko, umjetne su biljke, imam pogled kroz prozor, sunce ulazi, osjećam se ugodno. Ako ste zatočeni, ako radite u nekom uredu gdje je konstantno umjetno osvjetljenje, nema prozora, nema slika na zidu, sve je sterilno, ulazite u sterilni auto, dolazite doma, doma su vam bijeli zidovi, kauč nema boje, nema karaktera, to je sve, naravno to nekom možda paše, ali to je sve nešto što podsvjesno nije naše tijelo naviklo gledati. I jednostavno bi se osjećao i ugodnije i ljepše ako je prostor ljepši prema tebi. I još kad pričamo o okruženju, ako ti imaš podršku prijatelja, obitelji, roditelja, braće, sestara, partnera, u tom trenutku će ti svaki proces biti puno lakši i cijele generalno životne odluke i događaje će ti biti lakši. Ako ti imaš pokraj sebe okolinu koja te ne tjera da ideš prema boljemu, već sumnja u tebe ili te tjera prema dolje, ili te zagušuje ili što već ne odgovara ti tvoja okolina, to također povećava kortizol, to jest razinu hormona stresa i naravno tu testosteron neće biti visok. I sad šesta stavka, to sad je nešto što je iz moje neke perspektive bitan faktor, međutim istraživanja još nisu pokazala koliko je zapravo bitno, a to je mikroplastika. To jest, mi smo danas, kad imaš zapravo doticaj sa plastikom, imaš plastične boce, imaš plastičnu četkicu, imaš plastičnu dasku za rezanje, imaš plastičnu kuhaču, imaš plastičnu šeflju, imaš polijesterske gaće, imaš polijesterske čarape, imaš polijestersku majicu, ovo je neka vrsta plastike, neka guma. Uglavnom imamo pakiranje hrane ti je u plastičnim vrećicama, u plastičnim kutijama, škarnicli neki. To je sve plastika koja se konstantno
razgrađuje i mi kroz te sve proizvode i dodire i prehrambene navike konstantno konzumiramo. Sad ono što se pokazalo u miševima je da se, naravno, testiranje miševa i ljudi nekad ne treba uspoređivati, nekad treba, nemam pojma, kažem, ovo je nešto što ja tvrdim, ali nema dovoljno zaključaka i istraživanja na tu temu. Ono što se pokazalo je da je mikroplastika u miševima vrlo štetna na razinu plodnosti i pokazalo se da muškarci koji odlaze u klinike za neplodnost imaju u sebi razine mikroplastike koje su direktno povezane sa razgradnjom plastičnih boca za vodu. Tako da nešto što ja izbjegavam, sve daske za rezanje doma su mi drvene, sav beštek u kuhinji mi je metalan, sve kuhače su metalne, sve gaće čarape su od pamuka, četkica mi je drvena i pokušavam, iduće što će mi biti investicija, je da tavice kupim od nehrđajućeg čelika. Znači, ne želim imati apsolutno nikakav doticaj sa konzumacijom. Naravno, to su male količine, ali mala količina 50 puta dnevno za 50 godina se vjerojatno nakupi. I za kraj bi još samo htio reći da kao jedan od faktora što nije povećanje testosterona, već je ono što možeš napraviti da ga aktivno smanjiš, je redovno konzumiranje alkohola. Znači, ako ti imaš naviku poslije treninga ili na kraju dana, a popit ću si dve pivice, super, čestitam, pala ti razina testosterona. I ista stvar je sa drogom. Tako da, nešto što su možda i dnevne male navike, kad ih napraviš 100 malih navika koje smanjuju razinu testosterona, ne možeš očekivati neki dobar rezultat. Eto, nadam se da sam pomogao i vjerujem da vam je možda dio ovih prvih 2-3 bilo ono za očekivati jasno što se dogodi, to jest kako se povećava razina testosterona. To je manje više to od radnji koje ja smatram da utiču na razinu testosterona koje sam ja implementirao u svom životu. Nadam se da je video pomogao i ako želite još neku diskusiju, slobodno u komentarima dolje.